Provokacije su jako, jako velike i jako opasne po stanovništvo Krušice, po stanovništvo inicijativnog odbora, po stanovništvo peticije ljudi koji su potpisali, a njih je 1208. Što s peticijama? Kome ste ih uputili? Peticije smo već uputili gospodinu načelniku općine, uputili smo kantonalnom ministarstvu, uputili smo premijeru kantona i još čekamo upute neke kome, šta i gdje. To će nam lično naš advokat reći. Kao što vidimo, i dalje su nastavljeni protesti protiv mini hidrocentrala u Krušici, smijenjen je savjet mjesne zajednice i čak i predsjednik. Što dalje? Da, smijenjeni su jer nam nisu ljudi bili od povjerenja, smijenjeni su zbog toga, mislim da nisu bili uz nas na našoj strani. Zato su smijenjeni. Sad imamo svoj savez od 60 ljudi koji su nam u povjerenju, tu koji stoje iza nas za sve što se radi, što se dešava. Ne idemo odavde, borimo se za ovo i borit ćemo se. Nemamo ništa protiv nekih ljudi kao što se priča, mi samo imamo protiv izgradnje hidroelektrane i neće ovdje nikakve biti izgradnje. Ima dosta i žena koji... Naravno da ima. Imamo noćne smjene. 24 sata ovdje se dežura non stop jer moramo dežurat da nam ne bi investitor krenuo sa radnim mašinama. I ovdje kruže priče svakakve da mi stojimo protiv nekih lica. Mi nemamo ništa protiv nekih lica određenih što misle da imamo protiv. Ovo stanovništvo ne dozvoljaje da nam uzme rijeku našu. Jer iz iskustva smo upoznati i znamo šta nam to donosi. Razumijete? A ovdje je alarmantno svaki dan i sve više postoji stanje od bojazni stanovništva. Žene nam već pojedine padaju u nesvijest gdje moramo intervenisat voziti dole za hitnu i tako to. Noći nam dolaze hladne, ali mi moramo dežurati ovdje non stop. I upozorajem nadležne organe policijske da nas što više obilaze. Spremni smo da zakletvu ovdje položimo, preko 2000 stanovništva će položiti zakletvu da ćemo dati, ako treba, i svoje živote za ovu rijeku našu. Ova rijeka Krušica je blago, bogatstvo svih nas, svih građana grada Viteza, ne samo Krušćana. Svi uživamo u ovoj ljepotici, osim kupanja, tu je znači turizam, bungalovi. Ma, mi smo svakako odpisali peticu protiv izgradnje centrale. Samo mogu da kažem da nimalo ne bi bilo dobro da se to desi, jer zamislite, ovako lijepa priroda, ovako lijepa voda da se uništi,